Vaš osobni čuvar. Svaki čovjek u trenutku svog rođenja dobiva svojeg osobnog čuvara koji će čitavog života biti njegov pratilac. Taj će mu suptilni štit pomagati na putu njegove duhovne preobrazbe. Ponovo je otkriveno staro vedsko učenje koje se temelji na utjecaju planeta te opisuje načine suočavanja s karmičkim izazovima koji su određeni trenutkom rođenja. Možda smo rođeni u povoljnom trenutku te smo dobili jakog zaštitnika. No isto je tako moguće da naš duhovni štit nije toliko jak. U svakome su nam slučaju potrebne metode koje nam pomažu da se obranimo od nesreća i opasnosti koje prijete tijelu i duši. Odgovarajuća čudotvorna sredstva koja štite od nesreća i opasnosti jesu sile kristala, boja, kavača, mantri, jantri te djelovanje za dobrobit drugih. Ta se sredstva pomoći biraju prema osobnom čuvaru te se upotrebljavaju prema posve tradicionalnim pravilima. Pomoću te metode mogu se transformirati negativni utjecaj karmičke slike kako bi se bez obzira na postojeću situaciju mogao voditi što je moguće uspješniji i sretniji život. Svatko tko poznaje trenutak svog rođenja može prema tablicama, u knjigama, u priči odrediti svoga zaštitnika. Vaš kozmički čuvar. Ovom se pričom po prvi put na zapadu predstavlja nekoliko tisuća godina star i pokoljenjima iskušavan sustav zaštite i karmičke preobrazbe koji počiva na duhovnim tajnama vedske astrologije. Prema toj tradiciji svaku osobu cijeloga života prati suptilni štit zvan kavača, koji ne samo da ga štiti od opasnosti i nesreća, nego mu i pomaže u procesima preobrazbe i duhovnog rasta. Snaga ovog štita prolazi kroz poznak, odnosno onaj horoskopski znak koji se zajedno s nama rađa na istočnome obzoru. Taj štit sliči vratima prema zvijezdama, nekoj vrsti stražara pod čijim nam se nadzorom kozmičke životne sile koje nas cijeloga života opskrbljuju snagom i energijom pojavljuju u točno određenom svjetlu. Znak koji izlazi na istočnom obzoru u trenutku našeg rođenja za svakog od nas odlučuje koji će planeti imati pozitivan utjecaj, koji će predstavljati odraz naših negativnih energija te nas neprestano suočavati s novim izazovima. Na taj način sile planeta mogu uzrokovati patnju i zadavati udarce sudbine, pa nam je potreban duhovni čuvar koji će nas jačati i štititi od napada izvana i iznutra. Stoga je ovdje u ovoj priči predstavljen sustav koji možete pojačati i utjecaj svojih pozitivnih planeta te preobraziti negativan utjecaj planeta. Znanje o pet vedskih čudotvornih sredstava na taj će način postati vaš duhovni čuvar koji ne samo da će vas štititi od opasnosti i nesreća, nego će istovremeno pomoći i vašem duhovnom rastu. Bit tog sustava jest da se usredotočimo na duhovni oblik, devet božanstava planeta na pomagače, ali i na izazivače. Kada mantrama i antrama usmjeravamo svoju svijest na duhovni oblik planetarnih simbola, oni više nemaju taj sudbonosni utjecaj te nas vode do izvora našeg duhovnog potencijala. Duhovni atributi pojedinih planeta povezani su s pripadajućim mantrama i antrama te s upotrebom boja, dragog kamenja i djelovanjem za dobrobit drugih, stvarajući tako djelotvoran štit. Kakve su osobine našeg osobnog čuvara, odnosno koje će nam sile biti od pomoći, a koje će nam stvarati poteškoće, te kako ispravno upotrijebiti odgovarajuća vedska čudotvorna sredstva, to je ono što ćete saznati kroz moju priču. Želim vam mnogo zadovoljstva pri upoznavanju svojeg osobnog čuvara, sve ostalo prepuštam njemu. On će vam pokazati kako korisno koristiti svoj osobni štit kavaču. Vaš Bernard Grujić. Vaš kozmički čuvar predstavlja sustav koji nudi sasvim jednostavan i upotrebljiv pristup jednom važnom vidu indijske astrologije, osobnome poznaku. I više od toga, ovisno o našem poznaku, stavlja nam na raspolaganje pet vedskih čudotvornih sredstava koji štite tijelo, um i dušu od opasnosti, liječe slabosti i potiču duhovni razvoj. Indijska astrologija obuhvaća i osnovnu strukturu svemira i kretanja u njemu. Njezin je jezik univerzalan. To je jezik kozmičke energije koji prožima sva područja života. Riši, drevni indijski mudraci, izrazili su to ovako. Ako ne razumijemo golem značaj kretanja i ritmova u koje su uklopljeni naš planet i naš život, ne možemo dostići potpunu mudrost. Proučavanje planeta i njihova odnosa temelje dostizanja mudrosti, samospoznaje i spoznaje kozmičkog bića u nama. Mi smo dio svijeta, zvijezda i planeta koji odražavaju našu povezanost sa cjelokupnošću.
Iz tog je razloga danas tako važno ponovno otkriti značaj planeta i pripadnih božanstava kako bismo se mogli duhovno razvijati. Pa bila nebeska tijela izvor svjetlosti kao sunce, njezin odraz kao mjesec ili magnetska polja u beskrajnoj mreži Titreja, uvijek će se povezivati sa svakim pojedinim živim bićem. Uvijek će biti prisutna i u vama i u meni i u svima ostalima. Pritom je u središtu vrijeme. Ono je gospodar svih mijena, nosilac naše sudbine i naših mogućnosti. Na našem putu prate vremenska razdoblja koja se ritmički ponavljaju, dani, mjeseci, godišnja doba i godine. Astrologija je znanost o mogućnostima u vremenu. Vede to nazivaju Kalaviđa. Okretanjem zemlje oko vlastite osi nastaju dani, okretanjem mjeseca oko zemlje nastaju mjeseci, a kretanje zemlje oko sunca čini granicu godine. Ali to nipošto nije kraj. Veliki ciklusi koji se nazivaju doba ili juge predstavljaju vremenska razdoblja koja traju još mnogo duže. Ova priča s vama prolazi samo prvi korak, otvara prva vrata u fantastičan svijet astralnog logosa, a to je okretanje zemlje oko vlastite osi. Pri tome svaka dva sata na istočnom obzoru izlazi novi horoskopski znak, podznak. Svaka osoba ima svoj osobni podznak, to je onaj horoskopski znak koji je izlazio na istočnom obzoru u minuti njezina rođenja. I tu nam postaje jasno da svaka minuta u vremenu posjeduje svoju sasvim osobitu kvalitetu i ta je kvaliteta za upravo rođenu osobu odraz kozmičkih osobina u trenutku njezina rođenja, Titreja koju stavljaju svoj jedinstveni trag u upravo rođenom živom biću. Od toga je trenutka naša sudbina zapečačena. Ili ako bismo to stručno izrazili, sinhronizacija događaja stvorila je novi uzorak. Vaš kozmički čuvar, lijepo ime za učenje o zaštiti i liječenju na najrazličitijim područjima života. Astrologija imenuje 12 područja života, 12 kuća, pri čemu brojenje počinje od podznaka početnog stupnja prve kuće, nastavlja se u smjeru kretanja sunca. U zapadnoj astrologiji horoskopski znak u kojem se nalazi sunce u trenutku rođenja, polazna točka za sva daljnja razmatranja horoskopa. U vedskom se sustavu taj značaj pripisuje poznaku, zatim mjesecu, a tek potom suncu i ostalim planetima. U ovoj ćemo se priči baviti samo prvom temeljnom polaznom točkom, poznakom, i vi ćete zasigurno biti zapanjeni koliko opsežnih razmatranja može proizaći iz samo te jedne odrednice. Osim što se može doći do nekih spoznaja, mogu se dobiti konkretni savjeti i pomoćne mjere koje će dovesti do ozdravljenja, dakle ujednačavanja disonansnih utjecaja planeta koji su prisutni već prema shvaćanju, odnosno stupnju osobna duhovna razvoja. Ako je poznat trenutak rođenja, život svakog pojedinca može se čitati i pričati poput otvorene knjige ili jako načuliti uši i saznati sve. Međutim, knjiga života također je i knjiga vremena, javna tajna. Da bismo mogli cijeniti vrijednost trenutka rođenja u potpunosti, prvo ćemo naučiti kako da se time nosimo.